grada Zaprešića kao i financijski plan donesen je na prošlogodišnjoj skupštini i temeljem takvog programa rada i realizacije istog sačinjeno je ovo izvješće o radu. Izvješće smo podijelili u nekoliko poglavlja koje sadrži pregled i podatke o radu svih naših dobrovoljnih vatrogasnih društava na razini zajednice i javne vatrogasne postrojbe grada Zaprešića, o intervencijama, natjecanjima, nabavljenoj vatrogasnoj opremi, održanim vježbama i manifestacijama. Vatrogasna zajednica kroz sustav organiziranja ima za cilj organiziranje preventivne zaštite, provođenje operativnih zadaća, pružanje stručno-tehničke pomoći i provođenje društvenih aktivnosti u području djelovanja. Po svim ovim pitanjima vatrogasna zajednica grada Zaprešića aktivno je sudjelovala direktno putem ureda zajednice, putem svojih članova ili članica i to javne vatrogasne postrojbe i svih dobrovoljnih vatrogasnih društava. Preventivno smo sudjelovali u provedbi preventivnih mjera zaštite od požara i to kroz osposobljavanja, predavanja i seminara. Operativno smo također sudjelovali u gašenju požara i ostalih potrebnih intervencija na području grada Zaprešića, a i šire van područja grada Zaprešića. Pružanjem pomoći pri nabavi vatrogasne opreme, organiziranjem i sudjelovanjem na gradskim i županijskim vatrogasnim natjecanjima, te pomažući ostale aktivnosti članica zajednice. Sad ću vam izložiti u dva dijela. Prvo preventivno djelovanje, a nakon toga i operativno djelovanje. Kad govorimo o preventivi, odnosno radu, moramo konstatirati da je preventiva važna karika u lancu ukupne zaštite od požara. Što se tiče opremanja, moramo reći da smo uglavnom zadovoljni, no zahvaljujući dobrom financiranju i gospodarenju, uspjeli smo opremiti sva naša dobrovoljna vatrogasna društva minimumom opreme prema pravilniku opremanja. U planu imamo nabavu vatrogasne opreme i prvenstveno ovdje naglašavam za potrebe po procjeni ugroženosti zaštite od požara grada Zaprešića nabavku vatrogasnog vozila, a to je autoljestva koja bi trebala biti u javnoj vatrogasnoj postrojbi. Prošle godine smo u suradnji sa vatrogasnom zajednicom Zagrebačke županije nabavili 15 kompleta zaštitnih odijela, 20 pari interventnih čizama, 20 pari interventnih rukavica, 10 komada prijenosnih LED lampi, 12 motorolinih prijenosnih stanica i 3 motoroline stabilne stanice, te smo sve to dali na uporabu našim dobrovoljnim društvima. Početkom godine, točnije u veljači, smo kupili 5 novih malih navalnih vatrogasnih vozila Mitsubishi. Vozila su opremljena visokotlačnim pumpom i vitlom, spremnikom od 330 litara vode i 30 litara pjenila, 60-metarskim vitlom za izvlačenje, te na taj način još više povećali našu operativnu spremnost zajedno sa javnom vatrogasnom postrojbom. Nabavili smo i kupili većim dijelom svu potrebnu opremu za obavljanje vatrogasnih zadaća koje se postavljaju pred nas. U ovom trenutku možemo sa sigurnošću reći da smo opremljeni za sve vrste vatrogasnih intervencija i da ih možemo u potpunosti savladati na dobrobit svih nas i naših građana. Od 1. siječnja 2018. godine izvršili smo implementaciju upravljanja vatrogasnim intervencijama ili skraćeno UVIA u naš vatrogasni operativni centar javne vatrogasne postrojbe i vatrogasne zajednice Zaprešić. Prema sporazumu između Hrvatske vatrogasne zajednice, Državne uprave za zaštitu i spašavanje, Vatrogasne zajednice Zagrebačke županije i javne vatrogasne postrojbe iz 2017. godine i odluke predsjedništva Hrvatske vatrogasne zajednice donesene 20. srpnja 2017. godine. Posebno kod ove zadaće treba pohvaliti ovdje prisutnog gospodina Željka Baruna, zamjenika zapovjednika javne vatrogasne postrojbe Zaprešić, oko organizacije i koordinacije sa našim svim dobrovoljnim vatrogasnim društvima i javnom vatrogasnom postrojbom. U 2018. godini naših operativnih 28 dobrovoljnih vatrogasaca uredno su obavili liječničke preglede i dobili liječničko za
operativno djelovanje kao operativni vatrogasci na vatrogasnim intervencijama. Sva naša društva vizualno su napravili pregled hidranske mreže u njihovim mjestima te su obišli svoje građane i savjetovali ih oko provedbe mjera zaštite od požara prilikom paljenja suhe trave, korova, biljnog otpada te loženja otvorene vatre sukladno Zakonu o zaštiti od požara i odluci Gradskog vijeća grada Zaprešića o agrotehničkim mjerama, mjerama za uređenje i mjerama zaštite od požara, te oko edukacije za provedbu prevencijskih mjera zaštite od požara na građanima. U prevencijskom segmentu naročito bi naglasio i treba naglasiti i potrebno je naglasiti i istaknuti period od 7. lipnja do 20. rujna 2018. godine o aktivnostima u zajedničkom sudjelovanju u provedbi preventivnih mjera zaštite od požara i eksplozija. Predstavnika, znači u toj zadaći su sudjelovali stanari objekta na adresi TŽF 8 u Zaprešiću, naročito ovdje ističem predstavnika stanara, predsjednicu gospođu Biserku Brašić, a koja je i predsjednica Udruge roditelja poginulih branitelja Domovinskog rata Zaprešić, zatim u suradnji sa Inspektoratom unutarnjih poslova, zaštite od požara Ministarstva unutarnjih poslova i javne vatrogasne postrojbe grada Zaprešića, djelovali smo na savjesti i svijesti građana radi uklanjanja svih gorivih i zapaljivih tvari sa evakuacijskih puteva u samom objektu. Ovdje na prezentaciji vidite kako je bilo prije, a kako je nakon našeg preventivnog djelovanja. Te preventivnom opremanju unutarnjih zidnih hidranata sa potrebnom nedostatnom vatrogasnom opremom, vatrogasne mlaznice i vatrogasne tlačne cijevi. U ovoj preventivnoj djelatnosti te zadaći sudjelovala je i pratila nas je i televizija Zapad, koja je kao takovu aktivnost reproducirala u svojim dnevno informativnim emisijama kao dobar primjer u provedbi preventivnih mjera zaštite od požara, ne samo za naše građane grada Zaprešića, nego i šire za sve gledatelje i slušatelje sa područja ostalih susjednih i drugih jedinica lokalne i područne regionalne samouprave naše Zagrebačke županije. U javnoj vatrogasnoj postrojbi grada Zaprešića u suradnji sa našom vatrogasnom zajednicom grada Zaprešića dana 4. svibnja 2018. godine tijekom stalnih manifestacija tradicionalno smo obilježili Dan vatrogasca nebeskog zaštitnika, vatrogasaca Svetog Florijana, te mjesec zaštite od požara koji se provodi tijekom mjeseca svibnja. Dana isto tog 4. svibnja održan je i upriličen drugi dan otvorenih vrata javne vatrogasne postrojbe grada Zaprešića za sve građane grada Zaprešića, gdje im je prezentirano što sve radi postrojba te kojom vatrogasnom opremom i vatrogasnim vozilima postrojba raspolaže, te je i upriličen blagoslov 5 novih malih operativnih vatrogasnih vozila Mitsubishi, vatrogasne zajednice grada Zaprešića, DVD-a Zaprešić, Ivanec, Pojatno, Kupljenovo i Hruševec Kupljenski. Ovdje naročito zahvalu treba i odati našem župniku Vinku Sudaru iz Blažene Marije Kraljice Apostola crkve koji je i blagoslovio naša vatrogasna novovozila. Treba istaknuti da je bio veliki odaziv i zainteresiranost građana, od toga treba naglasiti da je došlo na dan otvorenih vrata oko 800 djece. U mjesecu zaštite od požara održalo se i niz manifestacija proslave Svetog Florijana i ostalih događanja u svim dobrovoljnim vatrogasnim društvima. Moramo napomenuti da imamo izvrsnu suradnju sa vatrogasnim zajednicama širom Lijepe naše, a izuzetnu suradnju sa vatrogasnom zajednicom Zagrebačke županije. Tijekom prošle godine smo i izuzetne rezultate pokazali i u natjecateljskom dijelu naših ekipa svih uzrasta i iz svih društava. Obišli smo Lijepu našu i uspješno smo sudjelovali na otprilike 40 kup natjecanjima i memorijalima. Zadovoljni smo odazivom naših dobrovoljnih vatrogasnih društava na natjecanja svih naših prijateljskih društava, što nam uvelike pomaže kod organizacije memorijala Bana Josipa Jelačića, koji je i dalje nama na čast najveće natjecanje u Republici Hrvatskoj i iskreno se nadamo
da će to i ostati u sljedećem razvoju, što je naš cilj i želja. Samo operativno djelovanje ili intervencije. Na području grada Zaprešića u 2018. godini javna vatrogasna postrojba i dobrovoljna vatrogasna društva odradili su 255 intervencija, od toga je javna postrojba odradila 171 intervenciju. Na području grada Zaprešića bilo je 228 intervencija, a izvan područja grada Zaprešića 27 intervencija. Dobrovoljna vatrogasna društva iz naše zajednice odradila su 87 intervencija, što s javnom postrojbom, što samostalno. A najviše su to bila ispumpavanja podroma, čišćenje prometnica, osiguranja i gašenje požara otvorenog prostora. Hvala svim vatrogascima koji su uspješno odradili ove intervencije, s punom odgovornošću i bez velikih materijalnih šteta, a naročito zahvaljujem na pomoći i suradnji našim DVD-ima, kad ih poziva javna vatrogasna postrojba. Krajem kolovoza smo osiguravali međunarodnu biciklističku utrku koja je prolazila kroz naš grad. Posebno moramo naglasiti dan 12. svibnja 2018. godine između večernjih 18 i 19 sati dogodio se događaj kojeg će mještani našeg mjesnog odbora Ivanca još dugo pamtiti niz godina. Naime, tog dana su u roku od sat dva u Ivancu i bližoj okolici pale velike količine kiše koje su poplavili cijelo mjesto Ivanec, zbog čijih je posljedica proglašena elementarna nepogoda. Taj dan prometnice nisu izgledale kao prometnice, već kao nabujale rijeke koje sa sobom nose šljunak, kamenje, drveće i ostalo. Mještani su zbog tog događaja pretrpjeli velike materijalne štete na svojim dvorištima, kućama, prijevoznim sredstvima, usjevima i drugoj materijalnoj imovini. Aktiviralo se nekoliko 15 do 20 klizišta, a u nekolicini ulica mještani su jedno vrijeme bili bez pitke vode i plina. Sreća u nesreći da nije bilo ljudskih žrtava. Ovim putem želimo se zahvaliti svakako javnoj vatrogasnoj postrojbi Zaprešić i svim profesionalnim vatrogascima, svim dobrovoljnim vatrogasnim društvima naše vatrogasne zajednice grada Zaprešića, dobrovoljnom vatrogasnom društvu Bistra, što su nam taj dan i sljedećih tjedana dana pomagali u intervencijama i sanaciji mjesta Ivanec. Zahvaljujemo se mještanima mjesnog odbora Ivanec koji su na bilo koji način uključeni bili i pomagali, kao i gradskim službama grada Zaprešića, čelnicima grada Zaprešića, naročito gradonačelniku gospodinu Željku Turku, načelniku stožera civilne zaštite grada Zaprešića Damiru Benčeviću i svim članovima stožera civilne zaštite grada Zaprešića, što su nakon ovog nemilog događaja reagirali najbrže moguće te organizirali službe koje su pomagale u rješavanju i saniranju posljedica. Zahvaljujemo i Hrvatskim vodama, Vodoprivredi Zagreba, komunalnoj tvrtki Zaprešić d.o.o., županijskim cestama, Plinari Zagreb, Ministarstvo unutarnjih poslova, građevinskoj tvrtki Graditelj Zaprešić, Elektri Zaprešić, hitnoj medicinskoj pomoći Domu zdravlja Zaprešić, Društvu Crvenog križa grada Zaprešića i svim drugima. Ako sam nekog izostavio, vi ćete dati svoje primjedbe. Posebno bih pohvalio domicilno dobrovoljno vatrogasno društvo Ivanec, sve članove, a veliko zalaganje i požrtvovnost dala je vatrogasna zapovjednica gospođa Jasna Dreger. Rad dobrovoljnih vatrogasaca krasi i svečano obilježavanje značajnih godina postojanja i uspješnog djelovanja. Tako su članice naše zajednice sudjelovale u obilježavanju proslava prijateljskih društava na koje smo bili pozvani. Da bi se pobrinuli za budućnost našeg vatrogasta, te vatrogasta i njihovo osnovljenje, posebna pozornost posvećuje se radu s djecom i mladeži, pa i svake godine u društvima ima sve više na što smo itekako ponosni. Tijekom godine održali smo 4 sjednice predsjedništva i 4 sjednice zapovjedništva. Najviše pitanja i pozornosti posvećeno je organizacijskim i ustrojstvenim oblicima rada te rješavanja financijskih pitanja. Naši predstavnici sudjelovali su u radu tijela vatrogasne zajednice Zagrebačke županije, Skupštine predsjedništva zapovjedništva i stožera zapovjedništva. U ovom našem izvješću o radu prezentirali smo vam i željeli prikazati
srž sveukupnog djelovanja vatrogasne zajednice grada Zaprešića u 2018. godini, kako bi sagledali i procijenili sav trud i zalaganje svih učesnika u njihovoj odgovornosti, mjestu i ulozi, promicanju zaštite od požara i vatrogastva, te zaštite i spašavanja ljudi i materijalnih dobara na području grada Zaprešića i šire. Sve ovo mogli smo postići samo dobrom voljom, htjenjem, dobrovoljnim radom i nada se dobrom suradnjom s gradonačelnikom Željkom Turkom i stručnim službama grada, gradskim vijećem grada Zaprešića, koji nam omogućuje dobar rad, financijsku stabilnost i perspektivu zaprešićkog vatrogastva, na čemu im još jednom veliko hvala. Hvala za suradnju i svim drugim pravnim osobama i vatrogasnim organizacijama. Iz ovog izvješća možemo konstatirati i utvrditi da vatrogastvo nije samo po sebi svrha, već velika potreba za očuvanje prirodnih i ljudskih vrednota našeg grada Zaprešića i svih naših županija i cijelog područja u Republici Hrvatskoj. Hvala još jednom svima, ponajviše svim vatrogascima vatrogasne zajednice grada Zaprešića, koji su svojom prisutnošću i svojim nesebičnim radom doprinijeli uspjehu i rezultatima ove naše vatrogasne zajednice grada Zaprešića. Poštovani članovi skupštine i dragi gosti, ako smo nešto u ovom našem izvješću propustili, očekujemo dobronamjerne, a i možda i kritike, da nam ukažete na naše propuste u provođenju preventivnih mjera zaštite od požara i u samom operativnom djelovanju naše vatrogasne zajednice. Ovdje bi iskoristio priliku i svakako bi dao na kraju ovog izvješća jednu zahvalu. Ovdje je naš kolega, gospodin Franjo Prišćan, koji je bio do nedugo zapovjednik naše vatrogasne zajednice i u svoje osobno ime, a u ime zapovjedništva, ja mu bih htio zahvaliti za sve ono dobro što je učinio za ovu našu vatrogasnu zajednicu grada Zaprešića, a i našu, mogu ovdje s ponosom reći, i našu Zagrebačku županiju, a i diljem cijele lijepe naše. Franjo, hvala ti lijepo. Hvala vam. Na kraju, dosta ste me trpili, htio bi još citirat onu našu staru, našeg Đure Stjepana Deželića, koji je dobio epitet učiteljem hrvatskog vatrogastva, a koji je napisao i vatrogasnu himnu "Vatru gasi, brata spasi", to je našeg društva zov, "Kad se požar nam doglasi, eto nas na plamni krov". Hvala vam lijepo.